30-ak proteklih godina prodorni zvuk hrvatskih migova koji nas nadlijeću na nekoj od svojih zadaća osluškivali smo s posebnim emocijama. U ratnim danima bili su naša nada i pouzdanje, kasnijih godina naš ponos i naša sigurnost. Zasluženo su odradili svoje, bili su najbolje što smo imali i time se ponosili. Upravo su oni odigrali ključnu i nezamjenjivu ulogu u stvaranju Hrvatske i hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Počeci ustrojavanja hrvatske eskadrile lovačkih aviona bili su skromni, ali puni entuzijazma, iznimne hrabrosti i odvažnosti. Bilo je to vrijeme obilježeno posebnim ljudima i nevjerojatnim pothvatima, koje je hrvatskom ratnom zrakoplovstvu u nastajanju, ali i hrvatskoj vojsci u cijelini davalo moralnu snagu koja im je tada trebala. Prvi se dogodio 25. listopada 1991. kada je pilot Rudolf Perešin preletio s bihaćkog aerodroma borbenim avionom MiG-21 u Klagenfurt. Trebala je iznimna hrabrost i odlučnost za pothvat koji je pilot Perešin napravio toga dana. Nažalost, njegov MiG-21 oznake 26112 s kojim je preletio ipak nije nastavio put Hrvatske. Ostao je u Austriji punih 28 godina, podsjećajući na te sudbonosne dane. Ali je odjeknula ova vijest objavljena tada u svjetskim medijima. Vrlo brzo nakon tog događaja, koji je osvijestio da je i nemoguće izvedivo, 17. siječnja 1992. dolazi do osnivanja eskadrile lovačkih aviona i, iako još bez lovačkih zrakoplova, postavljeni su temelji stvaranja udarne snage hrvatskog ratnog zrakoplovstva. I nije dugo trebalo da povijest počne pisati prvi hrvatski borbeni MiG-21. Na pistu zračne baze Pula 4. veljače 1992. slijeće pilot Danijel Borović, bježeći s bihaćkog aerodroma. Već sljedećeg dana avion je bio spreman za izvršenje letačkih zadaća i s hrvatskim grbom na repu, a hrvatsko ratno zrakoplovstvo dobilo je svoj prvi avion s nadzvučnim sposobnostima obrane, nadzora i zaštite zračnog prostora. Ovaj MiG-21 povijesne oznake 101 bio je prvi u nizu nadzvučnih lovaca koje će Hrvatska nabaviti tijekom Domovinskog rata i prvi MiG-21 koji ulazi u sastav eskadrile. Samo koji mjesec poslije, 15. svibnja 1992. eskadrila jača za još 2 aviona. S neprijateljskih vojnih aerodroma svojim migovima uspijevaju preletjeti hrvatski piloti Ivica Ivandić i Ivan Selak. Vrijeme je to u kojem se nije gubilo ni trenutka, iako samo s 3 aviona u eskadrili intenzivno se počinje u Puli i u Zagrebu s pripremama pilota za borbena djelovanja, letačkom preobukom i trenažnim letovima. Hrvatski zračni prostor tada je bio pod potpunom kontrolom neprijateljskog zrakoplovstva, no naši piloti s 3 hrvatska miga, iako nedovoljno i nepotpuno naoružanima, provode demonstracijske letove, hrabre i pokazuju svoju prisutnost i odlučnost djelovanja. Odlučnost u kojoj je obrana domovine bila ispred vlastita života. Prvi hrvatski MiG evidencijskog broja 101 nažalost nije dočekao pobjedničke dane, kao ni herojski pilot pukovnik Antun Radoš, koji je u njemu poginuo na borbenoj zadaći kod Bosanske Posavine 24. lipnja 1992. S preostala 2 i ne gubeći vjeru, eskadrila nastavlja s borbenim zadaćama, te svoj doprinos iste godine daje u zadaćama oslobađanja hrvatskog juga i potpori hrvatskim postrojbama u deblokadi Dubrovnika. Unatoč embargu i nizu otežavajućih čimbenika, Hrvatska uspijeva nabaviti veći broj aviona i do kraja 1993. raspolaže zračnom flotom s 21 borbenim MiG-om 21. Borbene sposobnosti eskadrile time se značajno povećavaju, a hrvatski migovi iz dana u dan sve ozbiljnije ugrožavaju neprijateljsku premoć, sudjelujući u potpori postrojbama hrvatske vojske, bilo da je riječ o početnim zračnim borbenim djelovanjima uoči operacija ili nadzoru i zaštiti zračnog prostora. Uz operativne zadaće paralelno se provodi obuka i preobuka pilotskog i zrakoplovno-tehničkog kadra.
Sustavna izobrazba i uvježbavanja kulminirala su pokazanim sposobnostima na vježbi Bandira i Poseidon 1994. potvrđujući potpunu spremnost i sposobnost uporabe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u budućim oslobodilačkim operacijama Hrvatske vojske. A one su uslijedile vrlo brzo: Bljesak, ljeto 95. pobjedonosna Oluja, Južni potez, Maestral, i u svima njima svoju su ulogu, često puta i presudnu, imali naši vrhunski piloti u kabini nadzvučnih lovaca, koji su u njihovim rukama davali maksimum. Baš takvo ostaće upamćeno njihovo borbeno djelovanje u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Precizno i učinkovito neutralizirali su neprijateljska radio-relejne čvorišta, središta veze i zapovjedna mjesta, te djelovali po neprijateljskim položajima i ciljevima, pridonjevši ukupnom uspjehu operacije. Bilo je to vrijeme hrabrih i odvažnih, ali i letova bez povratka i nebeskih ratnika koji će zauvijek biti utkani u povijest Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i eskadrile borbenih aviona. Svi su oni bili primjer vojničke, pilotske i ljudske izvrsnosti. Pukovnik Miroslav Peris sa osvetnikom Vukovara nije se vratio s borbene zadaće 14. rujna 1993. U pripremama za akciju Bljesak 21. travnja 1995. stradava pukovnik Zlatko Mejaški. 2. svibnja 1995. u akciji Bljesak život je izgubio zapovjednik eskadrile, stožerni brigadir Rudolf Perešin. Prijelazom na mirnodopski ustroj, eskadrila borbenih aviona nastavlja razvijati nove sposobnosti, modernizira se, prihvaćaju se zahtjevne zadaće provedbe međunarodnih vojnih vježbi. Od skromnih početaka 2000. godine, kad su američki lovački avioni F-14 i F-18 prvi put sletjeli na pulski aerodrom, nastavili su rasti, izgrađivali se i podizali standarde, te suvereno i nimalo ne zaostajući sudjelovati u multinacionalnim vježbama i potvrđivati svoje sposobnosti svih ovih godina. Potvrda je toga bio i hrvatski dežurni borbeni dvojac MIG-ova 21 uključen u NATO sustav integrirane zaštite zračnog prostora, pružajući zaštitu neba Republike Hrvatske. Modernizacija i 2 remonta hrvatskih MIG-ova 21 u Rumunjskoj i Ukrajini osigurala su zadržavanje sposobnosti nadzvučne borbene komponente, a pripadnici 191. eskadrile lovačkih aviona nastavili su neumorno graditi tradiciju hrvatskog ratnog zrakoplovstva, paralelno se pripremajući na prelazak i prihvat višenamjenskih borbenih aviona nove generacije. S posebnim ponosom i zadovoljstvom pamtit će se zadaće poput osiguranja zračnog prostora Republike Hrvatske prilikom posjeta Svetog Oca Pape Ivana Pavla II. Hrvatskoj, ali i nebeski doček hrvatskih nogometnih viceprvaka. No danas, nakon 3 desetljeća ponosnog postojanja i služenja domovini, 3 desetljeća hrabrih letova, neustrašivih pilota i iznimne predanosti nacionalnoj sigurnosti, vrijeme je da u povijest hrvatskog ratnog zrakoplovstva ode i legendarni lovac presretač, hrvatski MiG-21. Avion koji će nas sve podsjećati na hrabrost i pobjede, ostavljajući u nasljeđe zračne legende koje će nadahnjivati generacije koje dolaze. Ostaće vječno zapamćena vjerna krila koja su sve vrijeme svojega postojanja nosila teret nacionalne sigurnosti i bila simbol predanosti i odanosti nebu koje su štitila.